Koga smatrate odgovornim za presudu generalima, obranu ili vladu? Gospodine Kotromanović, ja bih možda krenuo naopako, ne bih išao odmah s time tko je odgovoran, nego nam vi recite malo da nas utješite nakon ovog priloga, što se u ovim trenucima čini, a vi to sigurno jako dobro znate, kako bi se barem na neki način pokušalo pomoći gospodi Gotovini i Markaču? Pa, naravno da je to jedan ozbiljan problem za kompletnu Republiku Hrvatsku, pogotovo za nas branitelji koji smo bili sudionici Oluja i za druge koji su se tukli na čitavom prostoru Republike Hrvatske. Odvjetnici su ovdje došli i sada se intenzivno čita presuda. To je ogroman broj stranica, od 1300 stranica, treba vrlo brzo reagirati. Mi nemamo puno vremena. Pravno mi imamo svega 2,5 mjeseca, 3 do vremena kada možemo uložiti žalbu u žalbenom vijeću i tu su na jedan način ruke vezane i ograničene. I sad je to vrlo bitno reagirati brzo i pokušati zajedno sa svim važnim segmentima u društvu, prije svega vlada koja ima ministarstva i koja ima pravosuđe, koja ima diplomaciju, u ovom trenutku napraviti, po ovom sudu je vrlo bitno i važno, jedan plan, operativni plan sa dvije točke. A to je naprosto razbijanje ovih kvalifikacija o združenom zločinačkom poduhvatu i spašavanje generala. To su dvije točke i u tom operativnom planu treba napraviti, naravno podijeliti zadaće, točno nositelje posla, odvojiti sredstava koliko god treba, angažirati pravne aspekte najbolje na svijetu ako treba da pomognu u ovom kratkom roku, koji su veliki lobisti, koji poznaju širok spektar ljudi. Posebno bih apostrofirao tu da se tu nađu ljudi iz Engleske, jer očito da je uvijek nekako bili smo neskloni u nekakvom periodu u određenim stvarima i mislim da je to vrlo bitno i važno, jer vidimo na primjeru gospodina i generala Čermaka kako su engleski odvjetnici napravili u ovom slučaju ovoga dobar posao. I sad je to se sada intenzivno radi sa strane odvjetnika. Ono što sam pratio, koje vidi da vlada je napravila nekakav plan, da ona misli da će kao prijatelj suda nešto učiniti, ja nisam siguran da je to dovoljno. Ja mislim da vlada mora napraviti puno više i puno čvršće se postaviti ovoj stvari. Mi smo država. Mislim da naprosto u ovom trenutku fali na netko ko se zna nositi u kriznoj situaciji. Ovo je krizna situacija. Ja mislim da sada mi nemamo nekakvu osobu. Mislim da premijerka je preslaba za to i da trebamo napraviti jedan, ako ništa drugo, čvrst tim ljudi koji će dati im se vlasti, donijeti odluke i omogućiti im da mogu djelovati u tom smjeru. Osim toga, nekako je javno stvoren dojam, a i moje informacije to također govore, da se premijerka u ovom trenutku, u ovom teškom trenutku za cijelu zemlju, više bavi time kako će ostaviti dobar dojam u javnosti i kako će stvoriti dojam da zapravo nešto radi, nego kako pomoći na konkretan način obrambenom timu jednog i drugog generala. Ali recite mi, gospodine Kotromanović, kako uopće možete vjerovati ljudima, a ti ljudi čine institucije, koji su proganjali doslovce generala Gotovinu, njegove prijatelje, među njima i vas, i njegovu obitelj punih 7 godina. Pa zar nije ova vlada radila premetačine u stanovima obitelji Gotovina, generala Ademija, generala Stipetića, da ne nabrajam neke druge? Zar nije ona činila sve da bi zapravo utopila generala Gotovinu i može li se sad vjerovati tim istim ljudima da će oni nešto konkretno napraviti kako bi Gotovini pomogli? Istina da je sve to rađeno i teško je bilo živjeti u zadnjih nekoliko godina, pogotovo do trenutka kada je general Gotovina uhapšen, zato što je strašno vršen pritisak na nas i to je bilo nešto nevjerojatno i vrlo traumatično. A i zadnje vrijeme kad se govori o topničkim dokumentima, to je bilo također. Pa ja sam proveo isto po nekoliko sati, su me zvali radi karte pozicije, koja je dnevni, jedna karta koja se uništava u tijeku dana. Tu me jako smeta taj naš dodvornički ponašanje koje smo imali prema Haškom sudu. Ja sam rekao i govorit ću sada, Haško tužiteljstvo, pogotovo Haško tužiteljstvo, nije nešto naravno nad ljudske, nije iznad države.
Mi smo država, ako smo mi organizirana i čvrsta država sa svim atributima vlasti, onda ne možemo dozvoliti da nas neko doslovce terorizira. Mi smo trebali biti, jasno znati koji su naši nacionalni interesi i tako se postaviti. Ja mislim da smo tu ključno pogriješili, da je to bilo jedan od ozbiljnih pogrešaka zašto smo danas došli u situaciju da uopće sada razgovaramo o tome da li jedna vlada treba pomoći svom građaninu, svom generalu koji nije vodio privatan rat. Nismo mi vodili privatne ratove, mi smo vodili ratove u ime države tada. I država se treba tako postaviti da nas štiti, zato što smo mi vodili ratove u ime države. Da li će sa vlada nešto napraviti? Ja se nadam, ja molim, ja želim i mi ćemo pritiskati ovu vladu i okupit će se svi zapovjednici iz zbornog područja tadašnjeg Split i molit ćemo, tražit ćemo prijem i kod Josipović i kod gospođe Kosor i rećemo da naprosto ovo je sada biti ili ne biti za sve nas. Gospodine Kotromanović, mnogi zapravo misle, kad ste već spomenuli predsjednika države, da je ured predsjednika Republike i inače, ne samo u ovom slučaju, se pokazao kao puno ozbiljnija institucija od kabineta premijerke Kosor. Je li možda ipak izlaz u ovom trenutku u angažmanu predsjednika Republike koji je, pored toga što je pravnik, čovjek koji ima dobar vanjsko-politički rejting, i da li možemo kroz ured predsjednika pomoći generalu Gotovini i generalu Markaču, tim više što je možda zapravo predsjednik u ovom trenutku u vlasti jedini čovjek čiste savjesti, za razliku od, na primjer, Vladimira Šeksa i sličnih? Pa ja mislim da mogu pomoći, naravno da predsjednik države može pomoći i da se treba staviti na raspolaganje kao i kompletna vlada. Ja mislim da oni mogu puno djelovati. Po mom sudu nije dovoljno samo djelovati pravno. Zato što, to je, kažem, nemamo baš puno vremena, ali po meni bitnije, isto jednako bitno, važno djelovati politički. Mi moramo i predsjednik države i premijerka. Ja bih otišao da sam na njihovo mjesto sada i u Vijeće sigurnosti traže sastanke. I otišao bi u Ameriku tražiti kod Clintonice, Busha. Otišao bi u Englesku tražiti sastanke sa ministrima vanjskih poslova, sa premijerima. Obišao bi kompletnu Europu i rekao bi, ne može za Hrvatsku biti prihvatljiva optužnica o zločinačkom udruženom poduhvatu. To je naprosto nevjerojatno. To nema nigdje. Mi imamo drugu opasnost da imamo sad suđenje generalima za Bosnu i Hercegovinu, gdje će također se isto vjerojatno biti, ako imamo loše iskustvo prije par dana, da će ljudi biti kaženi na tom temelju zločinačkog udruženog poduhvata koje nije bilo. Zašto ćemo reći da ga nije bilo? Zato što sam bio zapovjednik operativne grupe, imao sam svoju zonu odgovornosti sa 3 brigade i velika je zona odgovornosti gdje sam bio odgovoran za stanje, i ako je se netko družio, nije to došlo do nas, a nije se odružio. Znači, Gotovina nama nikad nije dao zadaću i zapovjed o progonu, pljački, paleži, ubojstvu, destrukciji, ne znam ništa drugo. Naprotiv, prvi dan Oluje, mi smo probili crtu, briefing u Bosni i Hercegovini, imali smo gore zapovjedništvo, iz EM, Gotovina je rekao, držati raspored snaga, držati ljude pod kontrolom. Stalno ne to govorio, pa sutra smo to, ja se sjećam kako sam ja na Motorolu sam izdao zapovjedi svim zapovjednicima, kako se ponašati, tako dalje. I naprosto nema tog zločinačkog poduhvata i nikad ne smijemo pristati, nikada nijedna vlada ne smije pristati na takve fulgacije i mora se stvarno politički potući sa svima, objasniti im da je to ozbiljna stvar, da što radi onda Hrvatska vojska u Afganistanu ako smo mi zločinci. Ako je ta zločinačka vojska bila nekakav dio udruženog zločinačkog poduhvata, pa ljudi moji, mislim, to nema smisla. A može li se, kad recimo premijerka najavljuje veliku diplomatsku akciju i tako dalje, ne radi li se to ipak u ozbiljnim državama na neki način inkognito? I može li to biti protumačeno, to što sad ona na sva zvona govori da nešto radi, može li to biti u nekim krugovima protumačeno kao pritisak na sud? Ja bih volio da se radi, da se ne priča kako se radi, jer danas smo mi, opet okupili smo se nas nekolicina zapovjednika iz rata i drugi, čujemo se Krstičević, svi nas je strah što ako ovakve kvalifikacije ostanu, što onda? Što će onda država napraviti? I to je ozbiljna stvar. Ono se može desiti da se smanji godina dana, do 2-5 godina da ostanu kvalifikacije od zločinačkog udruženog poduhvata. Ja mislim da je to sada jedna ozbiljna zadaća. To nije sada, meni je žao što ti ljudi nisu shvatili u zadnjih godina da je to jedna ozbiljna operacija koju treba nadzirati. Država je stalno morala imati nadzor nad tim što se dešava u Hagu, a ne
te generale pustiti na ledu da ih se sasjeće ovoga bez oružja, bez išta i odvjetnike i tako dalje. Eto, u tom sasjecanju se naročito istaknuo čovjek koji sad pere ruke poput Poncija Pilata, a zove se Vladimir Šeks. Između ostaloga, on je jučer izjavio da je sa sve ovo kriv ni manje ni više, zamislite, Ivica Račan. Možete li odgovoriti danas ovdje u TV Bujici Vladimiru Šeksu? Pa mogu, ja mislim da mi je bolje da šuti. Ako jedan predsjednik Sabora može izjaviti onakve stvari da se identificirate, locirate, transferirate i uhitite Gotovinu, a da danas govori da mu je to netko drugi rekao, Sanader ili Mesić, ma daj, bolje da bolje šuti, čovječe, onda nisi dostojan da budeš ni čistač na ulici, savrijeđan ljude na ulici, a ne da budeš predsjednik Sabora. Kako možeš ti si dozvoliti da te neko govori što ćeš ti govoriti, ovoga, a sada se pravdati da ti tako nisi mislio? Sada je Sanader za sve kriv što se desilo. On je osim Sanadera optužio indirektno i ministra Karamarka. To je vrlo zanimljivo. Šeks je otvorio sukob sa ministrom unutrašnjih poslova. Pa ne znam, ja mislim da se on pokušava spasiti od onoga što je rekao, što nije činio, a što je trebao raditi kao predsjednik Sabora, kao potpredsjednik Sabora po pitanju ovih ružnih kvalifikacija optužnica. Naprosto, kažem, ponovit ću, nikog nije bio zainteresiran, ovoga, pogotovo Šeks, da se tim ljudima pomogne. Nije bio zainteresiran, da je bio zainteresiran da bi se to nešto napravilo. Jer nitko od nas nema atribute moći, ovoga, mi možemo sada pričati i tu i govoriti bilo što, ali jedino ljudi u sustavu na vrhu, znači koji obnašaju dužnosti, koji imaju vlast u rukama, mogu nešto učiniti ako si država. Ako smo država, onda ponašamo se kao država.